bila, idem provjeriti. Pa što je? Mi smo došli ovdje postimo ovaj lomon, naravno. Što sad je dogovarate? Pa ništa, kako dostaći onog bombona? Da, kojeg bombona? Pa onog tamo. Da, vidiš, ne vidiš? A, da, to me. Ja ću uzeti te lomon. Joj, kako mi sve teče, joj. Ja ću sam uzeti ove bombone. Ne, što kažeš, da se sprijateljimo i da ga podijelimo? Pa može. Što? Pa malo bi mi dobro došlo ovoga. Pa idem posnimo podijeliti, super, idem im podijeliti. Bak, ekipa, ej, a što kažete da ti s Pilzara uzmeš bombon i onda ga svi pojedemo? Pa super ideja! Imamo bombon! Da! Jaj, kako je ovo finik. Kraj.